lošim. Rekli bi na mestima potpuno razvaljeni poljskim drumom. Oko 2 kilometra smo se kroz šumu Plastanika probijeli do plantaže porodice Stoiljković i Stajkovac. Srećom, u vreme naše posete put je bio suv. Da je bilo drugačije, uveren sam da ovu reportažu ne bismo ni zabeležili. I onda, posle dosta vremena i bezbrojnih prizora prilično neuglednih gajilišta, pred nama se ukazalo brižljivo održavana plantaža. Reklo bi se, sve pod konac, i u Plastenicima i oko njih. Pa moramo, znači, što se tiče unutra Plastenika, tu je crna folija stavljena, to je odrađeno, znači, baš onako kako bi trebalo da bude. Između Plastenika prskamo od korova, da ne bi to napustili, i trudimo se sve što možemo, znači, mi smo iz kuće 6 člana, svi se bavimo time. Kad nam zagusti, tu su i radnici, tako da se borimo. Moramo, znači, da budeš uporan, da svaki posao treba upornost i onda se to koliko toliko isplati. A kada je Saša već spomenuo stalnu borbu, interesovalo nas je koliko je ove sezone bilo teže izboriti se i proizvesti rano povrće, kada ih je uz sve probleme koji su hronični zadesilo i vanredno stanje. Sve u svemu, posle ove korone, kako je bilo, sve u svemu, ajde da kažemo da je dobro do negde. Bitno je, neko vreme smo se baš bili i uplašili kako ćemo s ovom robom, gde ćemo je prodati, pošto je baš bila situacija napeta, ali sve u svemu to ide pravim putom. Reklo bi se krajnje nesvakidašnji odgovor za prilike koje su vladale u vreme kada je za povrtare posla bilo preko glave. Istina, Saša kaže da su dozvole za kretanje u vreme kada ono drugima nije bilo dozvoljeno bile dostupne proizvođačima, pa su imali dovoljno vremena da isprate proizvodnju onako kako to uvek čine. A za sve drugo što njega danas čini zadovoljnim, bitne su po njemu druge dve stvari: kvalitet proizvoda i siguran plasman. Ja imam stalnog kupca iz Kruševca koji već 10-12 godina kod mene dolazi, tovari robu, znači što se toga tiče nemam problema. Bitno mi je samo robu da proizvedem, a za prodaju već nemam problema nikakvih. Pretpostavljam da njemu odgovara tu dolazi količinu tovari, nama odgovara dolazi, daje nam novac, što se toga tiče nemamo ništa da čekamo, dobiva kvalitet, mi dobijamo pravo kupca, sve u svemu mislim da obostrano zadovoljstvo. Uprko svemu, najveću brigu ovim povrtarima i ove godine predstavljaju vremenske prilike. Pošto im je većina proizvodnje u zaštićenom prostoru, ne žale se ni na višak, niti na manjak vode. Jednostavno, nedostaje im sunčevog svetla. Već druga nedelja, već neke hladovine, a što to nije dobro za biljku. Znači, postoji posle ovog, kad grane to sunce, prvo, da budu venuća, znači tu najviše kod paprike, pa onda krastavac, paradajz, tako da će sigurno da bude nekih problema. Što se tiče ovog starog paradajza, on je okej, već je on gore pred kraju, ali ovaj mlad što je zasadjen dođe mi nekako malo plišan, nežan, neotporan. Znači, spreman je za svaku bolest da dobije, znači, što se toga tiče. Problem je to sa kojim se ove godine suočavaju svi leskovački povrtari. Ljudi koji su naučili da im upravo geografska pozicija koju karakteriše više sunčanih sati donosi značajnu prednost u odnosu na konkurenciju. Ono što pak Stoiljkovićima donosi prednost u odnosu na proizvođače iz svog okruženja jeste činjenica da su oni, za uslove koji vladaju na jugu zemlje, uspeli da naprave pravu plantažu. Treba nam malo neka veća proizvodnja da bi to bilo koliko toliko to u kupu, na nekoj površini malo većoj, da bi to mogli da postignemo da radimo. Inače, ako je na nekih sitnih parčića, znači odeš tamo, odeš ovamo, onda gubiš tu vremenski samo i ništa ne dobijaš. Znači, ipak kad je neka malo veća površina, tu već možemo bolje da prosperiramo. Ovde imamo otprilike neki 2 hektara. Ovo je državna imovina ovde, kompletna. Znači, uzeli smo ovo na 20 godine, sad posle te 20 godine šta će da bude i kako, šta je tu je. Ali se međuvremeno spremamo i kad nam nešto izađe, što se tiče te parcele, kupimo da bi napravili neki kompleks posle toga. Formiranje ovakvog kompleksa otvorilo je Stoiljkovićima nove proizvodne perspektive, ali je unelo u život neke nove probleme. Naime, radeći do skora na svojoj okućnici, nisu bili do kraja svesni koliko nevolja i troškova donosi rad na izdvojenom imanju, bez struje i sa teško prohodnim saobraćajnicama. Malo nam je dalje od kuće, tu trošimo dosta novca za dolazak, što se tiče goriva, navodnjavamo isto na motore, ove benzinske motore, I tu imamo malo veći trošak što se tiče, na primjer, što imam iza kuće. Tu je, znači, nemaš odlazak, dolazak. Na struju navodnjavamo, znači motori su nam oni na struju što se tiče vode. Da ne bi lošo bilo država nam, da nam nešto pomogne što se toga tiče tog puta, ipak je veliki, sigurno ima otprilike 3 km nekih tamo do glavan put, da nam bar nasipe to. Mi to sami radimo, ali se to brzo iskopa, pošto ulazimo i kad je kiša i kad je sneg, tu ulazimo, znači, traktorima i onda put brzo propadne. A kad smo već u domenu očekivanja podrške od vlasti, bilo lokalnih ili državnih, leskovački povratari dalje iskreno vape za nekim vidom recipročne zaštite proizvoda od inostrane robe, koje domaće tržnice preplavljuju u trenucima kada oni trebaju da plasiraju svoj proizvod u koji su uložili mnogo i rada i financije. Naši kamioni ne može da odu u Albaniju, a njihovi može sa robom, znači trenutno pre 2 dana kod nas, prepostavljam da i sad isto na kvantašu u Beogradu, u Leskovcu dolaze kamioni sa mladim krastavcom, paradajzom, kupusom i sve ostalo, znači to već ubijaju našu cenu. Da li to država se plaši da narod ovaj skupo ne plaća, da jede džabe ili da mi mnogo ne zaradimo, stvarno ne znam šta je, ali ako nama već ne daju dole da odemo. Uprkos svim ovim problemima, Saša Stoiljković kaže da uporan i promišljen rad cele porodice i dalje obezbeđuje da povratarstvo može da bude temelj za dobar život velikom broju stanovnika Leskovačke kotline.